Pozdrav svima, ja sam Vlada i vreme je za novi Quake Break. When you've been here this long, nothing and everything makes sense. Prepare to fight. Round begins in 3, 2, 1. Ćao svima, još jedan Quake Break, ovog puta facecam kao što vidite. Krećemo odmah. Čovjek je birao klača za početak, ja sam sa rangerom. I iskoristio je svoj special ability, on je shield, ali ja sam uzeo, opa, veliki štip. Dođi, dođi. U pitanju je dm6 mapa, stara, takozvana dm6 ili ti blood covenant po novom, redizajnirano blago, mega health moj, na 30 sekundi se spawnuje, njegov drugi lik nooks upravo iskoristio shadow walk takozvani ili kako se već zove, ability, special i opa, nezgodno sam se postavio ovdje i promašio nesrećno. Otišao je gore na skakonicu, evo ga. Razneo se sam, da. Razneo se sam, imao sam sreće dosta. Zato što je ranger, kao što vidite, imam 100 healtha, nemam štita više, ali rangerov passive ability je son of a gun, tako se zove, konkretno rocket launcher mu manje damage-a nanosi i zato sa njim je lakše raditi upravo rocket jump. Za malo izbjegao sam ovaj njegov ability, čovjek koristi ovo, bukvalno što bi rekli ne štedi. Evo što je radio sada, skoče 1-0. Ovo što je radio sada skoče na skakonici, ali držao je crouch, tako da nema pri doskuku je vrlo nisko i to uvijek treba raditi zato što ste vrlo laka meta kad skačete po skakonicama i imate onaj visoki doskuk. Idemo odmah na mega health, on je ispod mene, uzeo je štit, čuli ste, ali ovdje sam brži, stižem po veliki štit, on je uzeo mali rail, imam, evo ga scale bearer, vidjeli ste sami po defaultu 150-175 health-a ili šta već, znači bukvalno 3 raila, evo 3 raila treba da dobije, da je pokupio sad mega health, ne bi ni uspio da ga rešim. U svakom slučaju point je da cirkulišete po mapi, opa, što brže, konstantno. I na trenutke, naravno morate da usluškujete zvuk, vam govori mnogo toga, zato su za Quake Champions poželjne, ja bar preporučujem dobre slušalice, jer možete da čujete bez obzira da li se nalazi u vašem nivou ili na nekoj etaži iznad, ispod vas, zvuk može da vam otkrije njegovu poziciju, što može da bude prednost za vas. On je pod pritiskom sada, velikim, zato što mu je ovo posljednji igrač. Znači, ta psihološka prednost isto može da ima konačno me je dobio. Može da ima isto veliki utjecaj na tok igre. Ali nema mnogo healtha. Evo. Nooks odskakuje od zida. Round 2 complete. You win. Ranger reporting. Idemo još jedan meč. Slipgates are closed. Gotta find another way home. Prepare to fight. Ne volim Lizarda, ne volim Sorlaga, ne volim 150 helta, odvrtanje, malo je sporiji. Ko ume da skače, da strafe jumper sa njim može brzo se kreće, poprilično, ali nebitno, veliki štit je moj. Zeznuo sam se, hteo sam da protorim orb skroz do raila gore i da se teleportujem na samom railu, tako da ništa, ispalio sam se jako. Možda će ovo da me košta sada debelo prve runde, vidjet ćemo. On je pokupio megu. Ajmo prvo po rail, pa da vidim gdje je on. Evo ga. Ide tamo, sad će da prođe ovdje. Ide po megu drugu. Druga mega. Nažalost uzeo je, ne mogu mu ništa, kao da ga skoro nisam ni pogodio. Otišao je gore po mali štit. Promoše. Ide po rail. Da. To je to. Znao sam da nema previše helta. Nisam znao tačno koliko, ali... Ove male časovnike koje skupljate skraćuju vam vreme do narednog activability-a, ako ga iskoristite, naravno. I evo, već ga imam. Imam novi teleport. Fuck. Mislim da je scale bearera sad uzeo. Otišao je dole ispod mene. Pojavit će se možda na onom teleportu gore. Pod roketa. Ovo sam hteo prošli put urodim. Lol. Čisto da mu ne dam. Evo ga gore. Uzeo štit. Sad će da prođe. Gde sam? Nisam tu. Video me je. I odmah me dobio. Stepeništuje. Ide gore, ne ide. Ne ide. Ne ide gore. Znači... Ima rangera sada, to mu je posljednji lik u rundi. Šeje. Ovo nisam smeo da promošim nikako. Ali nikako. Otišao je, ide po megu, tu je moj. Ako stignem. To je to. Round 1 complete. Prepare to fight. Round begins in 3, 2, 1. Round 2. Fight. That's pretty low. Opa, krenem na istu stranu sa Sorlagom. Ništa, idem po rail i pre njega ako stignem po... I odmah raket. Hvala, doviđenja. Da vidimo sada. Evo ga, smuca se dole, očekuje... Bukvalno jedan health sam mu prvo skinuo, ali jedan. Jako mi je čudan radius raketa još uvek. Ne mogu da se naviknem nikako, bukvalno. Uzeo je rail. Otišao po megu. Ide po štit. Ovo nisam smeo da mu dopustim, ovo je moja greška i ovo će da se platit ću skupo. Zato što sa 150 helta i štitom velikim, ono, jako je teško da ga roknete i sa 3 raila, jedva. Treba mi health hitno, štit. On je otišao verovatno ka štitu. Opa. Nisam trebao da pušam nikako, ali nikako. Imao sam sreće što me promašio sad jako. Slabo. On me kaznio to, da, da. Kad uzmem anarkija, ono, kao da progledam posle ovih drugih likova, toliko se brzo kreće, toliko se glatko kreće, imate passive ability da može da skreće u vazduhu, ali sam uspio da padam dole za nekako. Ovdje je moj. Otišao je tamo sa druge strane. I ostavio mi je megu. Ćao. Nešto se primirio, tih je. Evo ga. Evo vidite, znači bukvalno ono, dva i morao sam odmah da ga završim. Ne, ipak je... A nije, ipak je došao gore. Nazad na sredinu, pa gore ka Megi. Da, tako je. Evo ga. Evo ga, ide gore, tačno sam znao. Sudden death, 5-minute warning, head. Što bi rekli, ispred nosa sam uzeo. Sudden death. Gore. Skakavnica. Otišao levo. Evo ga. Ah, fuck. Dobre. Round 2 complete. You win. Bio je ovo još jedan Quake Break. Nadam se da vam se dopao. Podržite me klikom na like i subscribe. Pratite me na Facebooku i Instagramu. Vidimo se uskoro u novom klipu. Ćao!